za ovim zgodnim dečkima, subotom se u Zagrebu najviše okreću glave. 8. godinu već kravat Pukovnija uveseljava turiste sa 13 pješaka i 4 konjanika. Pričamo priču o hrvatskoj lakoj konjici koja je sudjelovala u 30-godišnjem ratu u Europi, o Hrvatima koji su sa ovih područja otišli u taj rat i tamo se proslavili svojom hrabrošću, dobrim umijećem ratovanja, ali su u Europu pronijeli i odjevni predmet kravatu. Jako malo ljudi zna da kravata potiče iz Hrvatske. Kod zadnjeg posjeta Londonu u jednom klubu, kad smo došli mi u ovim odorama i rekli im da je kravata iz Hrvatske, bili su oduševljeni, nisu znali za to, a to se često događa kad Pukovnija ide u gostovanja. A jeste možda primijetili kako u Hrvatskoj, kad dođu turisti baš u Hrvatskoj, ili oni znaju da je kravata iz Hrvatske? Isto tako jako malo oduševe se i onda naravno kravata postaje suvenir koji se kupuje jer je to nešto što je autohtono odavde. Ono što mi još pričamo, a to je jedna mala ljubavna priča, to je da je kravata u stvari nastala od ženskog rupca koje je izabranica vojniku kad je odlazio, vezala oko vrata, on je otišao u rat, vratio se nazad sa tom maramom. Ta marama je, rubec je prepoznat 1630. godina. Luj XIV. Uvodi hrvatsku laku konjicu u sastav francuske vojske i prihvaća kravatu kao odjevni predmet i tu je znači, počela njezina evolucija do današnje izgleda do današnjih dana. U ovoj priči ne morate biti samo turist. Pukovnija uvijek prima nove članove. Ako neko želi postati dio vaše Pukovnije, kako se to postane? Krenuli smo na način da biramo punoljetne Hrvate, one koji dragovoljno pristupaju Pukovniji. Da bi ušli u Pukovniju moraju proći selekcijsku izobrazbu. Nakon te dvotjedne selekcijske izobrazbe slijedi prijem novaka. Prijem novaka je onako zgodan na grah. Imaju crni i bijeli grahovi pa se glasa tako, pa ako dobije najviše bijelih taj uđe u postroj. Svake godine uzimamo od 4, 5 do 8 ljudi i to je to.